Željko, još jedan put, u svoje osobno ime i u ime cijele gradske organizacije mojih prvih suradnika, čestitam na ovom velikom uspjehu tebi, svima vama, jer ste svi pridonijeli da prvi puta u Novom Zagrebu Zapad imamo predsjednika vijeća. Od sveg srca vam hvala. Što nas jače udaraju, jači smo. Ovo je 7. vijeće koje smo uzeli. Preko 100 mjesnih odbora imamo. Očekuju nas predsjednički izbori, parlamentarni, lokalni izbori za grad Zagreb. Ali sve mi imam osjećaj i neke informacije da će ti lokalni doći prije nego što mi mislimo. Hvala vam na svemu i još jedan put čestitam vam svima.